Dobro jutro. Danas radimo gratinirani složenac s ribom i povrćem. Za to nam je potrebno medaljoni od oslića, češnjak, limun, kelj, brašno, koraba, pročišćeni maslac, mlijeko, luk, vrhnje za kuhanje, bijelo vino, bijeli papar, mrvljeni korijander i sir gauda. Prije svega za ovo jelo napravimo jedan lagani umak bešamelu. U ugrijanu tavu stavimo pročišćeni maslac, dodamo glatko brašno, i miješajući pjenjačom pričekamo da se brašno lijepo počne raspoređivati po tavi i kratko ga pržimo. Kada je brašno počelo dobivati boju, u tavu pomalo ulijevamo mlijeko, stalno miješajući pjenjačom i pazeći da ne ostanu grudice. Zatim ulijemo vrhnje za kuhanje, kada smo dobili lijepi baršunasti umak bez grudica, ugasimo vatru. Dodamo malo bijelog papra, mrvljenog korijandera. Malo presolimo. Još malo sve zajedno izmiješamo. I umak stavimo na stranu jer će nam trebati malo kasnije. Sada u tavu na ugrijano maslinovo ulje dodamo sjeckani luk, na listiće narezan češnjak, malo posolimo, kratko pržimo i čim češnjak počne puštati miris, ulijemo bijelo vino. Dodamo očišćeni kelj koji smo narezali na manje listove. Također dodamo očišćenu korabu koju smo narezali na manje ploške. Sve zajedno poklopimo i piremo na laganoj vatri. I nakon 5-6 minuta, kada je povrće malo omekšalo, maknemo poklopac. Povrće posolimo. Ulijemo malo soka od limuna. Malo ga izmiješamo. Ugasimo vatru. Preko povrća prelijemo pripremljeni umak bešamel. Još malo sve zajedno rahlo izmiješamo. Premjestimo u prikladnu vatrostalnu posudu. Pazimo da voda koju je povrće pustilo ostane u tavi. Sada u povrće umetnemo medaljone od oslića. Još malo ih posolimo. Popaprimo sa malo bijelog papra. Na nekoliko mjesta stavimo hrpice naribanog sira gaude. I sve zajedno stavimo peći u pećnicu zagrijanu na 200 stupnjeva. I nakon 30 minuta jelo je gotovo, izvadili smo ga iz pećnice, izrežemo jedan komad. Stavimo ga na tanjur. Uz njega preporučam bijelo vino Malvaziju i to je to. Dobar tek!